Jedna kripto tema o kojoj treba ozbiljno razgovarati, palo mi je na pamet danas, u jednom streamu smo to spominjali, međutim u tim streamovima koji traju onda malo duže i pogube se takve teme i želja mi je ovaj video izdvojiti iz tih streamova, pogotovo za sve početnike u kripto svijetu. Imali smo nedavno jednu anketu ovaj, na, baš u, u, vrijeme jednog streama gdje sam ja pitao ljude koliko vas, da se izjasne ljudi, koliko vas je u kriptu više od 4-5 godina, na a koliko vas je tek sada ušlo i tako dalje. I mogu vam reći, veliki broj ljudi u kriptu su početnici i veliki broj ljudi želi dobiti neke osnovne i one prve informacije i zato Ovaj sada video sa jednim detaljem za njih i mislim da će im ovo puno pomoći. Ima puno situacija kada ljudi koji tek uđu u kripto, kada, kada kažu ok, za mene Bitcoin završena priča, propustio sam te velike prilike, idem ja sad tražiti neku, neku tamo šitaru, neku brmblu, neki, neki tamo projekt koji će se tek pojaviti na mjenjačnicama idem ja nešto istraživati pa ću ga ja kupiti i onda kad mu cijena naraste ja ću to prodati i tako dalje. I to je legitimno, to je ok svako ima pravo na neke svoje izbore kako će kupovati, kako će prodavati i naravno ja vam ništa neću savjetovati jer ništa na, u ovom videu, ništa na ovom kanalu, molim vas nemojte shvatiti kao financijski niti kripto savjet, ja nisam kripto niti financijski savjetnik, kripto tržište je rizično, uvijek morate sami za sebe donijeti odluke što ćete kupovati, što ćete prodavati, u što ćete ulaziti, radi se o vašem novcu nikad nemojte da, nas, da vas itko na išta nagovori, uvijek sami za sebe donosite odluke. Međutim, što se dogodi onda? Posljedično, taj netko ili ta neka pronađu neki projekt tamo naprave neku svoju mini kripto istragu nađu ga da je samo na nekom deksu na penckesmopu na junisfopu na, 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 na bilo kojem znači deksu nađu taj projekt i shvate da su oni među prvima koji su najušlili taj projekt i oni odluče kupiti taj projekt i sad koji su sljedeći potezi koje, koje ta publika najčešće povuče recimo da su našli neki projekt ovo je ime nekog projekta i taj projekt je napravljen na BSC mreži, znači na, na Binance Smart Chainu, ili su recimo našli neki projekt koji je napravljen na Ethereum mreži, ili su našli neki projekt koji je napravljen na Fantom mreži, blockchainu, ili su našli neki projekt koji je napravljen na, koji ćemo, Polygon, Matic. I sad koji je korak, koji korak poduzimaju ljudi kad su pronašli te projekte, bilo koji od ovih xy projekata, nebitno sad kako se ti te brmble te zovu, znači da li su šitare, da li su ozbiljni projekti, da li su brmble ne znamo, ali ljudi su to kupili na svom prvom koraku su oni to su kupili na, na tom nekom znači dex gdje su oni to uspjeli uh, uh, svopati te tokene i sada što se događa, oni imaju te tokene na svojoj, na primjer, na svom voletu. I sad oni to odluče poslati na svoj volet. Znači, kupili su to sa svog voleta, na primjer. Ispričavam se, krivo sam se izrazio. Znači, kupovali su to sa voleta, znači na svoj volet. Ako je projekt na BSC, ako je projekt na, na Binance Smart Chainu, oni su na svom novčaniku, tamo sa svoje mjenjačnice su poslali ovaj, BNB, i kupili su sa BNB-om, znači ono all kupovina, kupili su sve i to je to. Ako je projekt na Ethereumu, onda su sa svoje mjenjačnice poslali poslali su znači uh, ETH, poslali su Ethereum, pa su kupili. Ili ako je projekt na Fantomu, poslali su Fantom sa mjenjašnice, na primjer imate na binance imate kriptovalute i izađe neki projekt kojeg nema na binance Vi onda sa, sa Binance-a šaljete taj fantom jer je taj neki projekt na fantomu napravljen koji vi želite kupiti. Šaljete fantom sa binance na svoju, na svoj wallet, trust wallet, bilo koji volet, par, pardon, ispade mi sve, e, pošaljete na volet i oni su sad to kupili. I što se sada događa? U tom trenutku kad su oni to kupili, oni to drže, oni to drže na voletu i čekaju da cijena skoči. I cijena, cijena tom projektu znači eksplodira i oni su na puta 3, na primjer. Napravili su puta 3, 60%, puta 5, nebitno je sada, nije ni važno, ali oni su u plusu i donijeli su odluku da žele to prodat. Donijeli su odluku da žele izaći iz toga i oni tamo odu taj projekt XY koji je napravljen na Binance Smart Chainu, ne mogu prodat. Ne mogu ga prodat, ne mogu ga svajpat. Ili projekt imaju na Ethereum, ne mogu. Ili imaju ga na Fantomu. Ne mogu jednostavno. Gledaju tamo, gore je cijena, skočila, stoji, euforija, a oni ne mogu prodati. Početnici rade jednu veliku grešku. Ako ste odlučili kupiti, za koliko? Evo vi, vi recite, za 200 dolara. Za 200 dolara ste odlučili kupiti ovu ovdje šitaru, brmblu i tako dalje. I vi ste poslali uh, BNB na svoj volet. Na svoj volet poslali ste BNB da bi to kupili i, i kupili ste. I sada na vašem voletu stoji ta XY brmbla, njezino stanje, e, nula, po cijeni 0.8, imate nemam pojma koliko, koliko komada, XY komada. I to je jedino vaše stanje na voletu. Samo ta kriptovaluta koju ste kupili. Međutim, vi morate sa vaše mjenjačnice na vaš novčanik poslati i BNB-a. Vi morate imati BNB-a na stanju barem 2 dolara, 2-3 dolara samo 2 dolara u rezervi. Ako, vi, ako ste vi na vaš, na vaš novčanik poslali fantom. Ako ste poslali fantom nekoliko stotina dolara u fantomu i kupili ste, svajpali ste. Fantom za tu neku novu XY kriptovalutu koju ste kupili, vi taj Fantom nećete moći kasnije razmijeniti, opet, ne Fantom, ne nego vi tu kriptovalutu, nećete moći svapati iz te kriptovalute natrag u Fantom ako nemate tu jedan, 2 dolara samo. Fantoma u Fantomu, jer će vam tražiti on za onu transakciju, onaj transaction fee, vam traži uh, kriptovalutu, na, uh, od, odnosno ovaj, na, na blockchainu kojem je ta, ta, ta kriptovaluta napravljena. Znači, ovdje će vam tražiti uh, da imate BNB-a, ovdje će vam tražiti da imate ethereum ovdje će vam tražiti da imate Fantoma, ovdje će vam tražiti da imate matika barem 1-2 dolara, jer taj transaction fee, ako vi nemate za fee, ne možete izvršiti svopanje, ne možete izvršiti transakciju. I zato za početnike legitimno je, istražujte projekte, kopajte projekte, iako nije preporuka da se ulazi u visokorizične projekte, pogotovo ako ste početnik. Međutim, ako ste donijeli odluku onda budite spremni da u onog trenutka kad cijena eksplodira, kad cijena ode gore, da možda nećete imati dovoljno vremena da povučate poteze koje ste zaboravili ili koje niste znali da treba. A znate koji su ti potezi? Cijena otišla gore, vi ne možete prodati. Idete na Google pretražujete gdje ste pogriješili, što ste napravili krivo, nakon 5, 10, možda minuta, možda pola sata i saznate, neko vam kaže, pa čoveče, pa ti nemaš taj BNB za transaction fee, nemaš taj Phantom, nemaš taj Polygon, nemam pojma što, na čemu je ta brmbla koju ste kupili. Dok vi to shvatite, pa onda morate ići na Binance, pa sa binance ili sa mjenjačnice neke druge, crypto.com, ova ona, nebitno koja, morate poslati sredstva. Što ako tamo nemate sredstva, pa ih morate prvo kupiti, pa poslati. Zato, ljudi, polako korak po korak, ako već kupujete preko ovakvih voleta, ako se već spajate na deksove, uvijek, molim vas, imajte na umu da ostavite barem malo, malo sredstava koje će vam trebati kasnije za fi. Vidimo se uskoro.